Drugi po redu panonski biciklistički maraton ovoga je tjedna promarširao kroz našu županiju. Putovanje koje je započelo 26. lipnja startom iz Karlovačke županije završilo je u najistočnijem dijelu Hrvatske, gradu Iloku. Biciklistička karavana zastala je u svakoj županiji na različitim turističkim lokacijama gdje su im tom prigodom ukratko prezentirani domaći proizvodi i turistička ponuda. Peteri su stajanje u Brodsko-posavskoj županiji zapravo da na neki način ti ljudi malo stanu, da mogu prepričati i vidjeti ovu dušu našeg Slavonca, da zaista su svugdje dočekani sa oduševljenjem i vidite i masu naroda iziđe van pred svoje kuće. Pratimo ih i evo probamo na neki način kroz ta stajanja zapravo da i ti biciklisti prenose svoje dojmove tamo kad se vrate danas sutra u Karlovac, Bjelovar, Pitomaču ili ne znam odakle su sve oni već. Sigurno da se onda u našoj županiji nije moglo zaobići staru kapelu, selo koje s ponosom nosi naziv Ekoetno. Ovo je prvo ekoetno selo, pa usudio bi se reći u cijeloj Slavoniji, možda i u Hrvatskoj i na neki način putokaz i ostalima, i danas se već i ostala sela pomalo pripremaju, rade nekakve programe i vjerujemo da će to posebno za ovaj brdski dio naše općine biti u budućnosti jedna od najvažnijih djelatnosti, a to je turizam. Unatoč kiši koja ih je pratila tijekom prošlogodišnjeg maratona ljepote ekoetna sela u lijepom su sjećanju ostale i biciklistima. Zato smo ponovo i došli da ga ponovo obiđemo i vidimo da se dosta napravilo. Veliki je napredak, puno ste toga uredili, obnovili, stvarno je sve ljepše. Isplati se doći. Domaćini su se pobrinuli da se biciklisti osvježe uz hladne napitke i predahnu od naporne vožnje. A nakon kratkog odmora i osvježenja maratonci su bili spremni za nastavak putovanja. Ispred njih je ipak bio drugi dio najduže županije u regiji, pa se vrijeme nije gubilo. Sljedeće je stajanje bilo već u Brodskom Stupniku. Uz predah i okripu biciklisti su dobili i kratki turistički pregled općine. Mi imamo biciklističke staze 4 kapelice takozvane i biciklistička staza do Lovkića. To su vam obronci Dilja sa izvanrednim pogledom prema jugu. Dakle, osim tih naših biciklističkih staza, puno ulažemo u turizam u smislu vinskih cesta, vidikovaca, šetnica, ekosela i mnogo toga drugoga. Dakle, kad budete imali priliku, dođite posjetiti općinu Brodski Stupnik, provozajte se našim biciklističkim stazama da se uvjerite u ovo što vam ja drugi puta pričam. Iduća je postaja bio Sibinj. U ovoj se općini maratonu priključilo i nekoliko biciklista iz Slavonskog Broda. Većina je pedalirala tek do rubova našeg grada gdje su se pozdravili s karavanom, no neki su ipak odlučili ići do kraja. Oni će malo poprati do grada, odnosno malo izvan grada, koliko budu mogli. Ja se nadam da ću do kraja. Ne da se nadam, ja sam 99,9% siguran da hoću, jer to je jedan od sad prioriteta koje vozimo zbog toga što u 8. mjesecu se spremamo na isto jedan biciklistički maraton od Ovčare do Dubrovnika. Tako da već sad mora se biti spremno na tako nešto. Baš poput Gorana, u maraton su se u svakoj županiji uključivali biciklisti u grupama ili individualci. Ja sam individualac, inače sam jedini zastupnik Virovitičko-podravske županije, jer ljudi imaju obaveza, sad je počelo raditi se poljoprivredni poslovi, tako da ja imam vremena, ja sam inače slobodni umjetnik, tako da ja mogu voziti. Evo, kakve su pripreme prije ovakvog maratona koji zahtjeva dosta snage? Pa gledajte, ja se kontinuirano bavim cijelo godinu biciklizmom, tako da meni to nije problem. Meni to u biti jedan malo jači trening. Nama se iz automobila put ipak činio težim, no biciklisti su uistinu s lakoćom stigli do središta naše županije. Kilometar po kilometar i stigli su i u Slavonski Brod, gdje su kao i u drugim gradovima odali